bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi Monte kolač bez pečenja sa nešto malo kuhanja. Znači u podlozi imamo kekse, mliječnu kremu, fini čokoladni ganaš, povrh svega. A prije nego što vam otkrijem kako ćemo ga napraviti, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i stisnuti ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Znači ovako, da bi nam ovaj kolač uspio i da bi priprema tekla stvarno glatko i jednostavno, moramo se pridržavati nekakva tri osnovna pravila. Prvo je to da ćemo skuhati mliječnu kremu, nakon toga ćemo skuhati čokoladni ganaš i tek onda ćemo prijeći na slaganje kolača. Idemo. Za ovu mliječnu kremu treba nam prije svega litra mlijeka, znači pripremite si posudu za kuhanje i odmičemo pa skoro cijelu količinu, znači otprilike nekakvih 250 ml mlijeka ostavimo sa strane, a ovo mlijeko stavimo da polako zakuhava. Za to vrijeme predviđenu količinu gustina sa predviđenom količinom šećera i vanilin šećera razmutimo sa ovim preostalim dijelom mlijeka. Sve točne količine namirnica svakako ću vam napisati dolje u opisu ovog video recepta. Čim je mlijeko zavrilo, idemo ukuhati ovu mješavinu od gustina i šećera i uz miješanje skuhati kremu. Treba će nam otprilike 4 do 5 minuta da se krema fino zgusne. Iako nam je se kremica jako brzo zgusnula, znači nakon pune jedne minute krema već dođe do ove faze da je ovako fino gusta, prokuhat ćemo je još dodatnu jednu minutu, možete i dvije, čisto da bi ona postala onako finija, kompaktnija, a vidjet ćete da je do tog trenutka došlo kada ona baš onako postane fino sjajna. Kada nam se kremica skuhala, vrijeme je da ju rashladimo. S obzirom da nam u ovu kremu ide maslac, moramo je dobro rashladiti kako se maslac ne bi otopio kada stavimo unutra. A kremu ćemo to brže ohladiti što je brže budemo miješali ili ako ju stavimo u nekakvu posudu sa hladnom vodom i naravno uz miješanje rashladimo. Dokle se ova mliječna krema hladi, idemo napraviti čokoladni ganaš. Znači treba nam pola litre ili 500 ml slatkog vrhnja. Ulijemo kompletnu količinu u posudu za kuhanje i dodamo 300 g čokolade za kuhanje. I ono što sada moramo je polako uz zagrijavanje i uz miješanje otopiti svu ovu čokoladu u ovom slatkom vrhnju. Ono što je specifično za ganaš je to da ne smije provrijeti. Znači mora se kuhati na jako, jako laganoj vatrici i neprestano morate miješati. Nakon nekoliko minuta miješanja čokoladni ganaš je gotov, znači vidjet ćete da je gotovo kada postane baš ovako jednolično smeđe i sjajno. Sada je vrijeme da i ovaj čokoladni ganaš ohladimo. Znači najduže vrijeme za pripremu ovog kolača je u biti to vrijeme potrebno za hlađenje i onda mliječne kreme i ovog čokoladnog ganaša. Ne mora biti potpuno hladno, ali barem da je sobne temperature kako nam se kreme ne bi razdvajale s obzirom da je u ovoj mliječnoj kremi maslac. Znači opet uz povremeno miješanje, rashladiti ganaš, za to vrijeme će nam i ova bijela kremica biti rashlađena i onda se možemo baziti na slaganje našeg kolača. Nakon toga sve je jako, jako jednostavno. Vidimo se uskoro. Sada kada nam se ova mliječna kremica rashladila, vrijeme je da je završimo, odnosno da je dodamo maslac. Maslac prije nego što dodamo u kremu moramo dobro izraditi mikserom kako bi bio što onako podatniji i što premastiji. Sada ćemo taj izrađeni maslac, žlicu po žlicu, dodati u ovu rashlađenu mliječnu kremu. Nećemo staviti sav maslac od jedan put, neku veću po veću žlicu kako bismo što lakše umiksali maslac u kremu. Dobro, znači evo ovako, nakon sjedinjavanja maslaca i mliječne kreme, to bi vam otprilike trebalo ovako izgledati. Znači krema je fino, jednolično sjajna i apsolutno nema dubica. To je to. Ganaš nam se isto ohladio, vrijeme je da složimo kolač. Kao podloga za ovaj kolač poslužit će nam petit bear keksi, to mogu biti bilo koji petit keksi i treba nam nešto malo dodatno mlijeka u koje treba kratko samo ovako umočiti kekse kako bi ipak malo omekšali. Znači preko cijelog dna jednog lima srednje veličine za početak složimo red keksa, jedan do drugoga moraju biti, znači prethodno umočenih u mlijeko. Sada kada smo složili prvi red keksa, uzet ćemo ovu prohlađenu ganaš kremicu i sa 1-2 žlice prelit ćemo ovaj prvi red keksa i razmazati ravnomjerno preko cijele površine keksa. I sada nam je na redu drugi red keksa, znači na potpuno isti način preko ovog tekućeg ganaša slažemo drugi red keksa opet prethodno umočenih u mlijeko.
I sada kada smo stavili gornji red keksa, vrijeme je da stavimo i ovu našu pripremljenu mliječnu kremu. Znači preko cijele površine. Kremu naravno dobro poravnamo, tako da bude ravnomjerno raspoređena preko cijelog kolača. I sada nam je na redu ovaj naš fini čokoladni ganaš. Znači njega izlijemo preko ove mliječne kremice. Da smo se kojim slučajem htjeli malo požuriti i ne sačekati da se ovaj čokoladni ganaš raspadi na sobnu temperaturu, onda bi se dogodilo da se prilikom ovog izljevanja i spajanja ganaša sa mliječnom kremom maslac iz mliječne kreme razdvoji. A to stvarno ne bi lijepo izgledalo. Ništa to ne bi bilo jako tragično, kolač bi bio jednako ukusan, ali ne bi tako lijepo izgledalo. I evo ga, naš kolač je gotov, spreman je u stvari za hlađenje. Opet kao što sam vam rekla u samoj pripremi, najduže što će trajati kod pripreme ovog kolača je čekanje da se ono rasladi. Prije svega kreme dok smo pripremali, a sada moramo sačekati najmanje 4 sata u hladnjaku s ovim kolačem da bi ga mogli rezati. Jer vidite i sami da je sve još uvijek onako prilično tekuće, ali kad se rasladi, fantastičan je. Zašto se ovaj kolač zove Monte kolač? Pa zato što potiče na onaj fini desert koji klinci vole papati, Monte desert. Ta mliječna krema u kombinaciji sa ganašom fantastično se slaže. Ja vam predlažem da ga probate napraviti što prije. Stvarno je jako jednostavno, jako brzo gotovo. Ono što je najbitnije, jako je ukusno, jako fino. Ako ste i ovdje ljubitelji kremasti kolača, vjerujte, svidjet će vam se. Ja vam se zahvaljujem što ste bili s nama u ovom recipeci videu. Budite s nama i neki sljedeći put, a do tada, bog svima, vidimo se.